Amerika našim očima naziv je izložbe fotografija koju narednih dana građani Zenice mogu pogledati u čitaonici Opće biblioteke u Zenici, koja je i domaćinovine svakidašnje izložbe. Autori ovih zanimljivih fotografija su uposlenici američke ambasade koji su na službi u Bosni i Hercegovini i njihove porodice. Preko fotografija koje potiču iz svih dijelova Sjedinjenih Američkih Država, diplomate, ljudi uposleni u ambasadi za cilj imaju da kroz svoje viđenje i kroz umjetnost što bolje prezentiraju i podijeli kulturu svoje zemlje sa zemljom domaćinom, ovoga puta našom zemljom Bosnom i Hercegovinom i građanima grada Zenici. Mi smo oduševljeni, smo dobili fotografije svih dijelova Sjedinjenih Američkih Država, istočne i zapadne obale, pejzaže, zgrade. Također tu su i fotografije poznatih spomenika u Washingtonu, New Yorku, zatim Yellowstone. I vrlo je lijepa kombinacija svakodnevnog života u Sjedinjenih Američkih Država. Ova izložba obišla je brojne gradove naše države, bila je izložena u Sarajevu, Bihaću, Doboju, Mostaru, te je doputovala i u Zenicu. Izložba ovih izuzetnih estetski urađenih fotografija amatirski je rad diplomata i djeluje vrlo impresivno. Diplomati imaju jednu manu da svijet posmatraju preko detalja, a onda detalj ugradi u kontekst. Tako da smatram da ove fotografije puno govore o Americi, o načinu na koji se posmatra Amerika iz jednog posebnog vizura, dakle vizure neke profesije koju diplomatska profesija nosi sa sobom. Jako nam se sviđa izložba, zaista nešto novo za naš grad uopšte i mislim da je jako lijep povedan, veoma lijep poduhvat za naš grad što je privuklo velik broj ljudi i jako su slike lijepe, neobične, kao što su rekli, od kućnih ljubimaca do nekih značajnih građevina u Sjedinjenim Američkim Državama i mislim da je zaista lijepo. Fotografija dosta zanima i kada sam čula da će se ovdje održati izložba fotografija američkih diplomata, zanimalo me i dojmila me iskreno izložba, lijepe su fotografije. Došla sam u posjetu ovdje i doista mi se svidjelo. Šta više reći, doista sam oduševljena. Slike su doista prelijepe. Izložba fotografija bit će otvorena do 8. marta, te svi oni koji odluče posjetiti prostorije Opće biblioteke u Zenici moći će uživati u ovom događaju koji nije tako čest na našim prostorima.